Iz knjige Srne u jeseni, Slavice Sarkotić, pjesma Trči, Glorija, trči. Trči, Glorija, trči. Nogama otežalim, uzbrdo, po trnju, u suton, dok rjesnica još ne upaljenih u živici. Jer ogroman je nered u svemiru, kaos među ljudima i mir u šumama. Iako boli, sve jedno trči. Trči bosa, trči suzna, trči stara kroz rogozi i čičak, ništa osjetiti nećeš. Iako misliš da nema smisla, sve jedno trči. Trči, jer još ima čarobne prašine oko tvojih gležnjeva i na tvojim stopalima. Prašine sa staze samo tebi znane. Ne boj se. Trči, Glorija, trči. Trči, Glorija. Još je nešto puta ostalo za prijeći. Umotaj srce u stanioli, zavaraj ga mjesečinom. Za tobom zatvorit će se zastor šume i živice će ti dati okvir za sretnu sliku. Trči. Trči, Glorija. Trči kao dijete, kao srna, kao vjeverica trči. Jer vrijeme je kao vjetar, ništa ne pamti. A plišanog medvjedića odavno su pojeli moljci. Svejedno, trči, Glorija, trči. Trči do oblaka, sada kada osim ljubavi nema što dati. Trči i ne misli. Nebo rasipa krijesnice nad tvojom glavom. I nije to slučajno.